O koliko dobroj priči se radi, govori činjenica da je ovo šesta suradnja kazališta i sveučilišta. Dakle, mnoštvo kvalitetnih predstava je tijekom cijele sezone besplatno dostupno kroz 12.000 vouchera za studente koji žele zaviriti u kazališni svijet. I super mi je ova prilika što možemo kao studenti besplatno doći ići u HNK, jer kao student znam da je svaka marka nam važna i nismo baš mi studenti u prilici sa novcima, pa ovo još jednom govorim, super prilika pošto besplatno možemo u HNK i te upoznati našu kulturnu scenu. Dakle, svi koji su zainteresirani doće u ured studentskog zbora sveučilišta u Mostaru svakim radnim danom od 10 do 14 i mogu uzeti svoju ulaznicu. Valja naglasiti da se svake godine jedan dio donira srednjim školama, pa će se i ta dobra praksa nastaviti. Sve je potpomognuto uz financije Hrvatske vlade, odnosno Središnjeg državnog ureda za Hrvate izvan Republike Hrvatske. Zajedničko djelovanje ovih važnih institucija je širi društveni interes. Tu je taj neki veliki, kako nacionalni, ali i gospodarski, ja moram reći, i društveni interes. Znači, kroz podržavanje i organizaciju ovog projekta mi na neki način nastojimo i pokazati našu ulogu u zajednici u kojoj mi egzistiramo. A možda će netko od studenata, osim kao gledatelj, sudjelovati i kao kreator sadržaja. Upravo takva prilika se nudi kroz natječaj za mlade autore za dramski tekst na hrvatskom jeziku. Pored neke simbolične novčane nagrade, zapravo nagrađeni tekst će biti postavljen u Hrvatskom narodnom kazalištu u Mostaru, jer time želimo dati priliku mladim autorima i potaknuti dramsko stvaralaštvo. A pored toga smo i za režiju tog komada zapravo raspisali natječaj za mlade redatelje do 35 godina i na natječaju je prošao jedan mladi redatelj iz Hrvatske koji je ovih dana zapravo završio svoj studij i ovo će mu biti prva profesionalna režija. U duhu naše svjetle tradicije. Studenti rado popunjavaju mjesta u kazalištu. Kako naglašava Vukuja, na rasporedu je 11 živućih predstava, od toga čak 8 festivalskih, nagrađivanih. Dakle, nova sezona i premijere te suradnje s drugim kazališnim kućama jamac su kvalitetno provedenog studentskog vremena.